zahvaliti beskrajno. Prije svega zahvaljujem gospođi intendantici na gostoprimstvu i da je drugi dio obilježavanja moje obljetnice hoda po mukah doživio izvijek i ovdje. Zahvaljujem gospodinu intendantu Osječkome da mi je stavio na raspolaganje svoj teatar i zahvala svim službama Osječkog teatra, od tehnike do propagande, koji su dušno potpomagali ovu našu izvedbu i predstavu. Zahvaljujem, naravno, moj dragoj spisateljici Ivani Šoljak, jer je... Jer u traženju što bih radio za svoju obljetnicu, htio sam baš nekako suvremenu, važnu, relevantnu temu, po mogućnosti što više kontraverzno, jer to je uloga teatra, i kad mi je priučila svoj roman Jonki Bur, ja sam samo rekao to je to. Dalje, zahvaljujem svom autorskom timu ili ekipi, kako hoćete, koji su zdušno radili na ovoj predstavi. A iznad svega, zahvaljujem ovim sjajnim glumcima Osječkog teatra. Ne bi bilo teatra. Totus mundus agit histrionem davno rečeno. Prema tome živjeli naši dragi glumci.